Dobar dan svima i hvala vam što ste došli. Europski sud za ljudska prava potvrdio je da Hrvatska nezakonito protjeruje ljude. Ovo nije sramota samo za Ministarstvo unutarnjih poslova ili policiju. Ovo je sramota za Hrvatsku, sve nas, njene građane, a posebice za vladu. Od premijera Plenkovića očekujemo hitnu smjenu odgovornih za smrt djeteta na našim granicama zbog postupaka institucija koje mi, građani Hrvatske, financiramo. Da je policija postupala prema zakonu, da je poštivala ljudska prava, da je omogućila pristup azilu, danas bi Madina imala 10 godina. Išla bi u osnovnu školu sa svojim vršnjacima, pisala zadaće i učila tablicu množenja. Policija ovim činom skratila jedan život, prekinula jedno djetinjstvo. Zato oni koji stoje iza ovih politika i naredbi moraju odgovarati. Osim žurnog pronalaska i sankcioniranja izravnih počinitelja, po zapovjednoj odgovornosti tražimo hitnu smjenu glavnog ravnatelja policije Nikole Miline, te načelnika uprave za granicu i pomoćnika glavnog ravnatelja policije Zorana Ničena. Zbog političke odgovornosti od premijera Plenkovića tražimo i smjenu ministra Božinovića, kao i državne tajnice Terezije Gras, uključene u pritiske na branitelje ljudskih prava te blokiranje međunarodnih neovisnih istraga. Ovim se ljudima ne može dopustiti da svu krivnju svale na ljude najniže u hijerarhiji policije. Podsjećam da je 6-godišnja Afganistanka Madina Husini preminula prije 4 godine nekoliko metara od hrvatske granice nakon što je hrvatska policija njoj i njezinoj obitelji onemogućila pristup azilu i protjerala ih u Srbiju. 21. studenog 2017. godine Madinina majka je sa svoje 6 djece došla u Hrvatsku gdje je u kontaktu s policijskim službenicima zatražila azil. Umjesto da Madininu majku i njezinu djecu policijski službenici odvedu u najbližu policijsku postaju, oni su ih prevezli do blizine državne granice gdje su im naredili da prate krugu natrag do Srbije. Iako ih je Madinina majka preklinjala da dopuste da djeca barem ostanu prenoćiti u Hrvatskoj. U mraku je naletio vlak i usmrtio malenu Madinu. Djevojčica koja je bježala od nasilja u vlastitoj zemlji, izgubila je svoj mladi život u zemlji koja ju je upravo od nasilja trebala zaštititi. Europski sud za ljudska prava, krajnja instanca kada govorimo o zaštiti ljudskih prava. Obitelj Husini tražila je pravdu u Hrvatskoj, ali ju od hrvatskih institucija nije dobila. Kaznena prijava je odbačena jer je državno odvjetništvo poklonilo svo povjerenje Ministarstvu unutarnjih poslova umjesto da ispita dokaze i uvaži svjedočanstva žrtava i svjedoka. Istovremeno, snimke termovizijskih kamera kao ključni dokaz kojim je policija raspolagala misteriozno su nestale. Ustavni sud prepoznaje povredu prava na azil i izlaganje riziku od mučenja i nečovječnog ponašanja, ali je propustio utvrditi povrede koje jučerašnja presuda potvrđuje. Presuda Europskog suda za ljudska prava dokazuje da je Ministarstvo unutarnjih poslova lagalo kad je tvrdilo kako policija nije uzrokovala Madininu smrt. Dokazuje da je Ministarstvo unutarnjih poslova lagalo da se nezakonito protjerivanje obitelji nije dogodilo, a da Madina i njezina obitelj nikada nisu niti bili na hrvatskom teritoriju. Istodobno, ministar Božinović i Ministarstvo unutarnjih poslova pokušavali su zastrašiti nas, Centar za mirovne studije i Are You Serious, šireći o nama lažne vijesti, tvrdeći da pomažemo izbjeglicama u ilegalnom prelasku granice, izjednačavajući nas sa krijumčarima. Dobivali smo pozive na obavijesne razgovore u vrijeme već zakazanih konferencija za medije u kojima smo trebali pričati upravo o Madininom slučaju. Osim nas, MUP je pokušavao vršiti pritisak i onemogućavati u obavljanju odvjetničkog posla i odvjetnicu obitelji, Sanju Bezbradica Jelavić, uskraćujući joj pristup njenim strankama i dovedići u pitanje valjanost punomoći koju je dala Madinina obitelj. Unatoč svemu ovome, obitelj Husini ostala je hrabra.
ustrajala je na traženju pravde za Madinu i na kraju je donesena ova presuda Europskog suda za ljudska prava.